Eto, ako smo većinu svi tu, sad ćemo krenuti redom u prezentacije radionica. Svaka radionica ima plakat koji bilježi rezultate i prezentacija traje 5 minuta. Nakon toga slijedi kratka diskusija od 5 minuta i imamo ukupno pola sata na razgovaranje. Lijepo bih molila radionicu A, kako započeti projekt novih naručitelja, danas izvijeste o svojim zaključcima. Puško, Jasmina i Denis. Kako započeti, nismo se pretjerano držali ovih pitanja, nego smo onako kroz neki naš brainstorming ovako došli do tu nekih, ne znam, odgovora na pitanje. Nekoliko više manje smo se svi složili sa dolaskom u zajednicu, dakle kako započeti projekt novih naručitelja kroz dolazak u zajednicu. Osim toga bila je i recimo, čisto komentara, dakle možda krenemo do svoje zajednice u kojoj se već nalazimo i u kojoj znamo najbolje, dakle iz te svoje zajednice krenuti sa nekim ovo odgovorima. No, ako smo kod ovoga dolaska u neku novu zajednicu, krenuti kroz istraživanje, detekciju uopće nekog problema i pitanja na koje ćemo mi tražiti odgovore i na koje želimo uopće dobiti odgovore i kretati dalje sa cijelim ovim procesom kroz model novih naručitelja. Bilo je onda i nekakvih primjera kada se kretalo od istraživanja, dakle organizacije koje se već bave istraživanjem na nekoj lokaciji ili neke priče zajednice kao nekakva alternativa, odnosno nešto što može ići sukladno toj detekciji problema. Pitanje na koje tražim odgovore, da to je kao nekakav zaključak, znači definirali smo kao da se, odnosno taj naručiteljska grupa kroz njihovu narudžbu će se kroz umjetnost recimo kanalizirati pitanje, odnosno odgovor na nekakav problem ili adresirati će se nešto. I onda smo krenuli sa onim najvažnijim pitanjem, kako uključiti građane. Tu smo sad imali nekoliko pitanja na koje nismo sve dali odgovore, ali možda su zanimljivi za diskusiju. Denis Pisio je napisao reprezentativnost grupe, mislim da se to odnosi na zapravo koliko mora biti velika skupina, u toj skupini, što daje legitimitet nekoj toj skupini, postoji li nekakav uopće legitimitet koji trebamo definirati. I isto tako što se tiče tog pitanja smo koristili se javnim natječajem kao nekakvom sintagmom, ali smo sada smo to preimenovali u javni poziv jer nam se to čini nekako mekše i nekako adekvatnije za ono što radimo. Dakle, javni poziv kojim će se formirati grupa naručitelja prema već nekoj postojećoj ideji ili za nekakvu lokaciju, a s druge strane imali smo i zapravo taj nekakav smjer u kojem bi bio javni poziv za predlaganje i problema, odnosno predlaganje ili nečega na čemu bi se radilo sa već definiranom zajednicom, odnosno znači grupa naručitelja se javi sa nekakvim prijedlogom, ali tu se onda opet pokazivalo zapravo to nekako pitanje moći, odnosno na koji način odlučujemo i tako dalje. Ok, slušam malo opet ja. Dakle, ovo smo rekli kroz javni poziv za formiranje grupe i javni poziv za formiranje uopće onda nakon toga ideje. Cijelo vrijeme paziti ili voditi račun o tome o javnosti djelovanja. Bez obzira što mi na početku pozovimo javnu, uključimo neku širu javnost, u praksi se događa do toga da se te grupe opet nekako zatvaraju, počnu raditi za sebe, zaborave na javnost i tu neku transparentnost, tako da smo nekako stavili si kao da je važno da se to ne zaboravi. Dakle,
komunikacija o projektu, dakle nekako javno komuniciranje, šta se radi, zašto se radi, evo tu smo stavili, dakle, možnost razvijanja javne svijesti o mogućnostima projekata po modelu novih naručitelja i postojanje ovoga, obzirom da smo tu iz Hrvatske, postojanje te platforme, dakle naše koje već sada postoji. Dakle, ovo je komunikacija o projektu. Da bi ljudi radili više, to smo imali smo tu nekoga komentara. Toga fokus projekta uopće pronaći, dakle pronaći intrinzični interes naručitelja, što uopće, dakle što ono drive, što pogoni te ljude uopće da se nama uključe i što njih zadržava, okreće i zadržava tom cijelom projektu. Došli smo opet kroz neke primjere iz ovoga prakse organizacija koje su se bavile ovoga recimo jednim oblikom modela novih naručitelja u Hrvatskoj. Ćemo samo još završiti. Može, evo, znači neke tri ključne riječi koje smo u cijelom tom procesu izvukli kao bitne su povjerenje, suradnja i otvorenost, pri čemu također mislimo na intersektorsku zapravo ravnopravnost i umjesto na vertikalu ili na inkluziju, horizontalno djelovanje i uključivost svih kako bi se zapravo ti odnosi znači malo promijenili. Ok, samo da pojavo ja mene dokon da moderiram, znači podsjetit ću na pitanje bilo kako započeti projekt novih naručitelja. Čuli ste njihova razmišljanja, neka u formi pitanja, šta vam je zanimljivo? Mislim da je to svima nama najvažnije, mi smo na početku. Pa evo, kako su vaše razmišljanja? Kako početi? Kako biste vi počeli? Ne, da li imaju pitanja za njih? Možda je to jednostavno. Aha, da, evo, pa mislim, ima to i mislim, tako. Vezalo s njihovu prezentaciju, ovo pitanje. Ima netko od nas pitanje iz grupe, možemo i mi pitati. Kako bi vi počeli? Kako ste se učeli? Pa evo, kod mog konkretnog primjera, dakle, mi smo dobili ideju od možda neformirane grupe naručitelja, ali od susjeda jer iz kvarta u kojem djelujemo i to je onako bilo samo nekako bacanje ideje, ali su imali dosta, kao pokazali su veliki interes da se nešto zaista realizira, tako da ajmo tako reći, mi već imamo nekakvu, odnosno imamo lokaciju, nemamo naravno ideju. Tako da moja ideja je bila da krenemo sa javnim pozivom za radnu grupu ili nešto što bih nazvala kao radnu grupu koja bi onda radila na toj lokaciji. Gdje će to otići, vidit ćemo. Moj primjer, ja sam nešto... Ja nešto pokušavam početi. Kao dobar princip mi se za sada čini, tako sam i došla do tog svog projekta koji još tek treba u stvari početi. Ja nisam krenula od grupe građana da ju nekada sad okupim, nego sam krenula od jedne inicijative građana koju sam primijetila u svojoj sredini i koja se nije odnosila na narudžbu jer oni ne znaju ništa, još uvijek ne znaju da s njima raditi projekt novih naručitelja. Oni su naime, da budem konkretna, htjeli urediti zdence u svom naselju. I ja sam njima došla s prijedlogom da nije da nas samo da to obnove, nego da pozovemo arhitekte, studente arhitekture koji će im te dati neki umjetnički prijedlog za te, znači da naprave nešto više. Ja im barem to trebam, ali mislim da ja sam razmišljajući ovom modelu, samo listajući novine, nalazila stalno na takve situacije gdje ljudi nešto imaju neki problem u svojoj sredini i javno su se oko njega već angažirali, neki su se formirali već u neke grupe i akcije i
ja uvijek dobijem poziv da im dođem i kažem, gledajte, možemo kroz umjetnost taj vaš problem još dodatno osvijetliti i pokrenuti raspravu. Od toga da, ne znam, imaju neriješeno pitanje, vi ste spominjali nešto sa prometna neka situacija, pravila. Znači, ljudi na nesreći imaju puno problema u mnogim mjestima. I mislim da mi možemo doći i oko njih se angažiraju sami, bez nas, oni se angažiraju. A mislim da je to isto jedan način da im se kaže, evo, ja vam mogu pomoći na taj način da taj problem oko kojeg ste se vi već angažirali, da ga dodatno rasvijetlimo i stavimo na dnevni red kroz umjetnički rad. To je, ako bi se, ne mora se nužno projektom nužno baviti problemima, ali meni je osobno to izazov. Eto, ali ja bih daj njih uvijek nešto ne. Često se stvari i bave nekim problemima i nekim situacijama koje se rješavaju. Ono što mene isto tu često muči umjetnost, to nije dizajnersko rješenje. Postoji razlike među umjetničkog rada i dizajnerskog i arhitektonskog rada koji je vrlo koncentriran na određeno rješenje. Umjetnost nekako mi se ne čini da tu uvijek nudi rješenje, ali se apsolutno slažem s tobom da možemo osvijetliti razne situacije iz neke umjetničke perspektive. Mi se čini da je važno isto reći da tu ne možemo onda ne možemo znati kakav će biti ishod, mislim, bavim se medični da ne bismo trebali znati. To je izazov tog procesa, znači da se radi o nekom procesu prije svega. Samo da mi pa slažem se, mislim, to smo i komentirali na radionici, da je možda taj prvi korak najveći izazov uspostaviti možda tu komunikaciju i ući u nekakav proces razgovora bez velikih očekivanja. Znači da možemo, mislim, Gert, ja bi se odiznio, svoja iskustva pa su bila na tom tragu, kao da ponekad zna biti jako, jako frustrirajuće, da kao s nekim radiš jako dugo, jako, jako dugo i onda tipa nekog godinu i pol dana netko izađe iz grupe ili ne nude nikako rješenja, ali samo pričate, a oni kao nemaju nekakve, nisu artikulirali kako bi one kroz umjetnost, na koji način bi riješile taj, mislim, riješao glup izvor riječi. Tako da mislim, eto, da je ta možda početna pozicija svima najizazovnija, ali mislim, možda ta metoda ulaska u zajednicu i razgovore sa ciljenom skupinom, već koja god ona bila, mislim da je nekakav dobar početak. Ovo, Mašo, što si ti rekla, postoji već, kod tebe već postoje naručite, tako? Oni postoji inicijativa. Pravda. Postoji inicijativa, ok, ali koja je već artikulirana, znači oni već znaju koji je njihov problem. Naprimjer, kod mene je drugi problem, što postoji jedna ogromna povijest koja je nevidljiva i postoji grupa, ali ne postoji nikakve svijesti o tome da je potrebno, znači daju milijuni izazova od samo osvještavanje tog problema, da problem postoji, do angažiranja same zajednice da može postati aktivni politički subjekt u cijeloj priči, kroz umjetnost. Hvala najveća, vrijeme je za prezentaciju radionice B. Koja je uloga medijatora i medijatorica u ovim naručiteljima? Da nam predstavlja svoje zaključke. Ta naša grupa je bila dosta mala, bila nas je svi skupa sa nas dvije moderatorice, sa Sonjom i sa mnom šest. Nismo se držali papira i odgovor, mislim papira, nismo se držali pitanja i tražeći konkretne odgovore na njih, nego smo zapravo zapeli već, mislim prošli smo zapravo, sad sam ponovo neposredno prije dolaska ovdje pročitala pitanje i shvatila da smo u osnovi otvorili ih sva samo kroz jedan
format koji je bio dosta diskusijski sa jako puno, znači u grupi su bili Branka, Ana Kutleša, Tena, znači svi ljudi sa već dosta iskustva u radu sa umjetnosti u zajednici. Dakle, mogu reći da smo napravili na neki način otvorili pitanje što je uopće medijator i dobili ga i pitanje, malo nas je mučila uopće pozicija medijatora kao neke karike između nečeg što bismo zvali, ne znam, običnim ljudima i onih umjetnika koji imaju neke progresivne odgovore na njihove probleme. I dosta smo se dugo na tom pitanju zadržali za početak, da li je i uvijek i nužno u svakom modelu ovo potreba. S obzirom da smo detektirali, malo smo i analizirali stanje, naravno, da postoje umjetnici koji u svojoj praksi se bave komedijatom i koji u svojoj praksi doslovce vrši funkciju medijatora, integralno zajedno sa funkcijom umjetnika. Da postoje institucije, jedna od njih bi mogla biti ova koju smo trenutno, kao što su kulturni centri, u kojima sjede ljudi ili su sjedili nekad ljudi koji su se bavili i medijatorskom funkcijom, bili su zaposleni kao likovni suradnici Centra za kulturu na Peščanici, recimo. U tom smislu smo malo razdvojili samo pitanje da li je medijator uvijek nužno neka osoba, neka karika koja je uvijek nužna. Da, možda u nekim slučajima i nije. S treće strane, pojavila se u analizi još jedna stvar koju je Sonja dotaknula nakon Brankinog predavanja, a to je pitanje turističke zajednice. Ona se dosta mučila i to ću isto sad planirati tu, pa možemo u raspravi se još toga dotaknuti. Znači, kao jednog relativno svježeg subjekta medijatora, naručitelja, financijera, sve što bismo mogli pripisati toj instituciji, ali čija je zapravo funkcija ipak prvenstveno usmjerena nekom radu promicanja turizma, koja se obraća zapravo ne zajednici, nego i kad se obraća zajednici, obraćaju se na način da kao da se obraća suveniru ili nekom performansu koji treba zadovoljiti nečije tuđe potrebe, nekih ljudi koji putuju po svijetu, a ne baš nije. Otvorili smo u nekom sljedećem koraku isto pitanje uvjeta rada i ono nam se čini jako važno. Nismo znali na njega ništa odgovoriti jer prema svemu ovom o čemu smo dosta pričali nije jasno gdje umjetnik radi. Ako je on recimo karika između umjetnika za koje ćemo pretpostaviti da su samostalni, slobodni umjetnici i recimo ljudi koji su zaposleni u institucijama, znači gdje je medijator, gdje je on, da li je on član nekog NGO-a. Zašto je to važno? Mislim, osim što je važno da ljudi posebno za rad u zajednici, zbog određenog tipa kontinuiteta i stjecanja povjerenja i uopće ovo što smo sad načeli, kako se ulazi u zajednicu. Mislim, u zajednicu ne učite ono nogom u vrata i izađete kad završi advent, nego postoji neki tip kontinuiteta, neki tip razmjene koji je nužan, kroz koji se gradi povjerenje i to ste i vi istakli kao jednu bitnu stvar za ulazak, za koji je potreban određeni materijalni temelj. Znači, ako ćete to raditi kontinuirano, projektni uvjeti su vrlo ružan okvir za to, jer će vas tjerati da se za, ne znam, dvije godine, pola godine, tri mjeseca, ovisno koliko projektni ciklus traje, bacite u drugu temu, u drugu zajednicu, odete na drugi kraj svijeta ili naprosto će vas životni uvjeti da morate odraditi neki drugi honorarni posao, opet odmagnuti dalje. Tako da pitanje medijatora mislimo da se ne može razmatrati ni izvan toga pitanja gdje bismo ga smjestili kao neki, kao da smo otišli tri koraka, smo rekli, hvala Sonja, tri koraka smo otišli naprijed, nismo se odgovorili na osnovno pitanje, kako ja mogu biti medijator, ako nemam, koja je moja, mislim, ta slobodno leteća pozicija, kako se ona replodu, kako ja sebe tu mogu zadržati u poziciji medijatora i raditi doista rad u zajednici.
Naravno, otvorilo se i pitanje, vječno pitanje nekog... Otvorilo se dakle pitanje estetskih sudova i ukusa, nečeg što je dosta često, pogotovo u brzim procesima u kojima ne postoji kontinuitet, razmjena, u situaciji u kojoj je umjetničko obrazovanje u sustavu i u društvu u kojem živimo na niskim i najnižim razinama. U tom smislu je zapravo, i to je sve naravno opet povezano, jer smo krenuli zapravo toga s time i zaokružim, da smo mi istovremeno, da taj medijator nije neka pozicija neutralna, izvanjska i tako dalje, nego da smo i medijatori, i umjetnici, naručitelji, svi dio istoga društva sa svojim problemima. I da u tom smislu, dakle, potreban jedan puno širi i obuhvatni razgovor od kao ovakvih pitanja. Toliko ukratko, ako Sonja ili bilo koji iz grupe ima nešto. Evo, ja bih samo još dodala da smo ovoga, meni je bilo važno istaknuti ovo političko posredovanje, to ističe ERS u svom protokolu. Dakle, i onda smo shvatili da kroz to političko posredovanje uočavamo i ulogu nevidljive ruke tržišta, odnosno te odnose ono negdje dakle, između tržišta i države, jer sve je to nekako onda naravno i povezano, kao što svi znamo, recimo i pri nekim narudžbama bilo kojeg javnog rada, pogotovo ako se radi o nečemu ovoga kompleksnijem. I onda ovaj krug na neki način simbolizira to društvo, jel, kao društvo, ono, kao zajednicu ono, nekog većeg formata ili manjeg formata, i što se sve onda tu događa. Tako da je bilo jako puno, jako smo puno razgovarali i mislim da je ovo dobar početak, ali zaista treba još puno razgovarati, samo postoji ta potreba. Sad bismo mogli otvoriti pitanja. Hvala sam Vesna. Imate li vi kakve pitanja za dvije prezenterice radionice B? Evo, Kristina ima pitanja. Meni se čini da je ovo sve bilo legitimna, da sve su to bilo legitimne stvari, pogotovo oko financiranja, što ćemo valjda čuti u sljedećoj prezentaciji. Ono što mislim, što se meni postavlja kao pitanje je razmišljanje o profilu. Da li moraju medijatorice biti ovo što smo mi tu, mi smo svi relativno ujednačeni na profilu. Da, pa tu se... Da li možemo vidjeti, ne znam, da li to može biti neki pjesnik, da li može biti filozof, da li može biti netko sasvim drugi, tko ima neke stručne kompetencije, znači koje kompetencije su tu te koje mi kao medijatori, medijatorice imamo. Nismo locirali konkretne kompetencije, ono ja sad mislim osobno da bi to trebala biti upravo kompetencija, dakle, rada u nekom intersektorskom okruženju, dakle ima jako puno aktera ono, koji u to sudjeluju u ovom procesu, ali ono što se ovoga, kao jedna od opcija koja se iskristalizirala u ovom razgovoru, da to može biti i odabrani član zajednice koji će artikulirati potrebe zajednice, odnosno grupe naručitelja na najbolji mogući način. Jel? Znači, to može i tako početi sa te strane, da prvo imamo, recimo, grupe građana koji onda, to može isto biti jednak pregledan eksperiment. Ja bih možda dodala da medijator, mislim, je zato što sad, to će zvučati možda malo čudno, ali ne sad, medijator u smislu, došli smo do pojma prevoditelja, zapravo nam se on možda čini i za fali i za ovo, može biti i ti ljudi. Mislim, to stvarno ovisi o konkretnom slučaju, što je teško na načelnoj razini ovom govoriti, jer su konteksti drugačiji, stupni složenosti nekih problema su drugačiji, nekad zahtijevaju vrlo različita znanja. Ne znam, meni se recimo sviđa, s oni ne. Činjenica da su nekad u kulturnim centrima sociolozi bili užasno važne funkcije, jer se radilo puno istraživanja svakodnevnog načina života, ukusa,
stanovnika građana i okolnih kvartova i slično. Tako da može se doista raditi o vrlo širokom krugu ljudi s različitih kompetencija i različitih iskustava. Ne bih rekla da su možda i kompetencije uvijek i nužno jedine važne za rad u zajednici i posebno po pitanju stjecanja povjerenja, dobivanja uvida u neke stvari koje izmiču iz socioloških istraživanja u Hrvatskoj i onako baš nemamo, tako da se na to ne možemo nažalost osloniti, tako da i sami ljudi zajednice, zašto ne, mogu biti dio tog medijatorskog tipa. Sorry, pa jednu rečenicu, ja ne znam koliko sam mislila da moram dobiti protokola. On piše o medijatoru, donosi potrebna znanja o izboru medija i umjetnika. Potrebna znanja o izboru medija i umjetnika. Da, ali sam je važno da to osoba, medijator, ima ta znanja. Mi smo to na neki način stavili u pitanje ovoga i mislim da to treba stavljati u pitanje. Kad se postavlja upravo pitanje što je to znanje koje je nužno. Dakle, to je bilo jedna od ključnih pitanja. Nekakav zaključak koji bismo procrtali je da ne bi trebalo singularizirati ovoga tako znanje, pogotovo što stvarimo jedan novo okruđe za napreći sprobavanje tog modela i da smo tu trebali ostaviti otvorenije gabarite oko toga kakva su ta znanja. Evo Vesna je sad recimo ovdje pri prezentaciji spomenula isto da zašto stalno govorimo o jednoj osobi. To isto može biti tim ljudi koji radi na jednom projektu. Zašto ne? Mislim tako da ne mora biti ovoga medijator, može biti i medijatorski tim. Tako da mislim, ovo smo jednostavno doživjeli kao priliku da propitamo ono neke osnove i da se pozabavimo tim osnovnim konceptima koje se meni bi najzanimljivije ovaj političko posjedovanje, da što on tu zapravo ovoga mislio i tu smo došli isto velim do nekih tih zaključaka. Treba još dosta razgovarati o tome. Evo ja ću samo još kratko dodati jednu stvar koju smo otvorili također, a mislim da je dosta važna kao neki dodatak i ovom pitanju i u pitanjima otvorenima nastavno na prošlu grupu, a to je ta činjenica da svi znamo kako izgleda likovna kultura u osnovnoj školi, znači to je jedno jako osiromašeno kreativno stvaralaštvo iz svega nekoliko tehnika. I za većinu ljudi u Hrvatskoj državi je to zadnji susret sa umjetnošću. Dakle, kad su radili sa 14 godina kolaž. Da ne govorimo o tome da, recimo, kreativno pisanje možda uopće nisu se u tome okušali, na glazbenom pitanju koliko su imali instrumenta na raspolaganju i tako dalje. Znači, mi zapravo govorimo o situaciji gdje mi, naša razina znanja je negdje jako visoko, njihova je negdje jako nisko i to je sistemski problem. I nekako ga treba imati na umu i ne zavaravati se i jako je lako upasti taj neki elitizam. Sad ćemo mi nekom objasniti zašto je ovaj umjetnički izričaj kič, a ovaj nije. Mislim, to su jako ono opasna pitanja i važna pitanja i mislim da ih treba imati samo otvoreno. Da, Ana je to isto u tijekom razgovora spomenula, ja ću tu samo etičkim standardima, etički, to je pardon, estetski, estetski su uvijek i etički, a sam tim je onda i politički, tako da to političko posredovanje i stvaranje političke sfere, mislim da o tome ne treba tako razgovarati, a toga u protokolu nema, što znači da se to ne može zvoliti. Eto, hvala, vrijeme na završenje. Vrijeme za prezentaciju u C radionice, kako financirati projekte novih naučitelja, pa eto dan sa svoje zaključke. Hvala i dalječem svima. Uvijek imam problem s vremenom, mislim da ovdje nećemo imati jer je 5 minuta puno previše za ovu temu. Financiranje, pred kraj, čitali smo protokol i financiranje stvari spominje tek protokola. Dvije su ključne stvari već financiranje, a to je bilo da se financiraju iz javnih sredstava, a i druga stvar to je vlasnik, što znači da ljudi koji financiraju projekt novih naučitelja, da taj u stvari to što se isfinancira ostaje zajednici, ne ostaje znači naučiteljima, kao nekim privatnim osobama.
I tu smo naravno pričali o potpori lokalne samouprave ili Ministarstva kulture u nadi da bi Ministarstvo kulture moglo otvoriti neke prijavnice koje bi isključilo vezane za nove naručitelje pomagati pa neki pilot projekt. Također su spominjali donacije građana. Spominjali smo nešto kao jako bitno da od početka u projekt novih naručitelja trebamo bude koji su znači vezani za financiranje, odnosno lokalno samoupravu uključio od prvog trenutka da bi pokazali stvari čime se im bavimo i pokazali im u kojem smjeru više. S tim ili kasnije kad dođe taj trenutak za financiranje, ćemo trebati upravo te ljude. I tu smo spominjali nekoliko stvari od lobiranja do ideje za kandidiranje na izborima. Kako stvari odraditi financiranje samog projekta. U stvari, bez neke lokalne, regionalne samouprave ili države ne možemo stvari više manje ništa. Spominjali se baš jedne te neke palne kampanje koje se građani mogu uključiti ako njih nešto ekstra zanima, pa da, da isfinancira projekt. I osko? o drugi stvari, znači dio budžeta treba biti troško i slično, koje je održavanje, fond za javnu plastiku poznatih sa projektom. To više nam je to. I da, spomenuli su primjere sredstava koje se za ovaj projekt moraju biti znači, financirani, ne smije biti za infrastrukturu. Namjerno to su spomenuli primjer gdje se počela raditi spomenik u parku, onda su stvari smo svi sjetili da bi stvari mogli urediti park, ali namjerno smo tu prenamijeni sredstva. I to je to, jedna nekako što hoću dodati. Da, sad mogu samo napuniti da, da će bilo riječi o tome da može biti argument ljudima da će uvijek dati prednost, možda govorili smo o mjesnim odborima gdje se dobivaju ono, najveliki novci, ali sve za infrastrukturu i kada bi se negdje neko zagovarao da se dio novaca, dio tog budžeta, recimo iz ovih za umjetnost, da će većina ljudi vjerojatno prije reći da treba, ne znam, za njemu popraviti prilaznu cestu ili šarc koji poplavljuje, teško će doživjet će uvijek to investiranje u umjetnički uvijek. I pretpostavljamo kao neki trošak vrednost će dati da plovimo u infrastrukturnim zahvatima, da bi u stvari trebalo nekako te stvari držati odbojeno. Dakle, ne ih stavljati kao da je to sad isti budžet pa da se jedno oduzima od drugog, nego voditi to nekako paralelno, da ćemo stalno nalaziti na to da će neko htjeti prije riješiti pitanje kanalizacije nego spomenika. Mislim, što je prirodno na neki. To su neki egzistencijalni ono pripadni uvjet. O tome bi bilo reći. I prišli smo jedan postav u turi. Da bi se znači sve što se radi zdali jedan posao u toru da bi tih primjera mogu financirati. Ja. Ja bih imala još nešto za dodati ili zapitati, a to je da projekti u stvari imaju te dvije faze. Jedna je razvijanje narudžbe, to su medijatori i medijatorice koji onda tako tamo nađe i to je taj problem financiranja prvog dijela. I u Francuskoj i u Njemačkoj su te dve faze projekta podvojene. Upravo zato da se osiguraju sredstva za medijatore i medijatorice da oni za to budu plaćeni, koordinatori ili koliko ih već ima. Znači to su te dve faze ili dve vrste financiranja i u ovoj prvoj fazi trebamo u svakom slučaju mislim, podršku nekih struktura, da su to lokalno ili ministarstvo kulture, ali postoje možda i neka strukturalna rješenja. Znači, strukturalno rješenje bi bilo ovo što kažeš 1% za kulturu, ili bi možda strukturalno rješenje bilo da se metoda novih naručitelja uđe, znači kao jedna legitimna metoda u te nove kulturne centre, pa da se kaže da u novim kulturnim centrima trebaju biti medijatori i medijatorice koji su tamo naplaćeni. Znači, može se reći da se radi na više, na nekakvom mješovitom modelu, gdje će biti freelancera, neki koji su zaposleni. Znači, u tom smislu, možda ako netko još ima, mnogi ste o tom pričali, da ste... Yes. I ako netko još možda ima neku
neku ideju čisto da stavimo tu u prostor da poslije kad budemo pisali smjernice da imamo. Ja bih se zahvala Filipu na prezentaciji i otvorila poziv za pitanja. Da bi li ostavio. Evo, dok mi smišljate, ja ću samo skomentirati našu ljubu su razmišljali. Mi smo još 2009. Lagao po ovome dok smo radili Maksimir. Znači, otvijeli smo da postoji 6 miliona tada kuna 2009. Općina Maksimir imala za te takozvane komunalne potrebe. S tim su se uglavnom radile jedne te iste stvari po 10 puta. Znači, odkopaš pa se kopaš, pa onda ne znam, negdje već prebojaš, pa onda ponovno kopaš, dakle sve iz glave i repa. A to se rješava nešto što se zove urbanizam, a što je kod nas nestalo, tako da nije baš da bi trebalo, mišljenja sam strogo odvajati, dakle, nešto što bi zvali umjetnost od infrastrukture, jer u našem slučaju se to dosta preklapalo. Dakle, Dafne Bajc urbanistica je imala prijedlog koji je istovremeno bio i umjetnički, i dizajnerski, i urbanistički, bio je vezan za deblokadu, dakle ulica koje su svojevremeno bile napravljene slijepima, pa se onda nakon odlukom gradonačelnika jedna od slijepila i tamo je stratala jedna djeca ovoga. Znači, ima jako puno situacija u kojima te stvari su u direktnoj korelaciji. I ako već zazivamo umjetnost, malo ću služiti poetski rječnikom, ako već zazivamo umjetnost da nam osvjetljava probleme, onda se ne bi trebali biti infrastruktura problem. Jer to je on, znači, ako zovemo to umjetnost da osvjetljava, onda definitivno bi bilo jako od pomoći osvjetljavati da stvarno bilo slabo vidljive stvari i stvari u kojima smrti jako puno novaca, a odbijaju se na razumne načine. Dakle, ljudi bi se zaista mogli pitati da li nama na primjer treba hidroelektrana. I što je isto ono pitanje prostora, uređenje prostora, formulacije uopće načina života i tako dalje. Just a short remark on the role of the mediator. I very much liked the discussion about who will be in the role of the mediator or who should be in the role of the mediator. I just want to make sort of a little bit pragmatic technical remark that I think François Nels thought this whole role game as sort of different public roles of opposite sides of the patrons on the one hand and the artists on the other hand. There was this much trust in the role, in the creative role of the artist, of course, in this game, and to have some person in the middle of it trying to protect both sides in terms of conflicts. And we experienced no single project where we hadn't conflicts in terms of in questioning the role of the artist or the necessity of paying money for the artwork, etc., etc. And one experience was that it was quite useful, even if it should be a question who is the mediator and how is he or she qualified, but it was quite useful that in certain parts of the project, if there is a mediation in the middle, you can take out the artist and protect his or her role in this public discussion, for example, and that you can protect commissioners completely unexperienced, maybe with this bubble you mentioned from the art world. Of course, we have all part of it in some way in the discussion, but to be a little bit like protective into both directions, and for that, when you came to the remark that maybe a team then at least should do it, I completely would be happy about this type of solution. In many projects going on, in some of our projects, but quite successful projects, we worked not as a huge team, but as a tandem, so that you can question your own perspective in discussions with your colleague in these difficult, many different difficult fields like
like political negotiation, economic negotiation. So I think that makes much sense to have your own supervision structure within your own team as a mediator. But I would tend to defend the role function of mediation in terms of protecting a process where you have many vulnerable groups in the game, and you should take care of them. I would also be interested in what you consider a successful project where that you will probably tackle in your own lectures. So I just wanted to ask Gerrit if he would follow up about this discussion about funding, because you mentioned earlier that the crucial point for Germany was the funding for mediators from the Kulturstiftung des Bundes. Maybe it's now. One more remark, is okay. We started the project bottom up, as a real small group of people who just tried to find out, and it was a real hard time in the first years to explain what really we are doing and why it's necessary to have this black box process where you can't tell anyone what comes out at the end. So you're in a very precarious situation in the beginning of the project. So for us it was solution from heaven when Kulturstiftung des Bundes, a federal agency, was coming in 2017 and had for an experimental period the funding of the whole mediation process, including the fees for the artist vision for 5 years covered. So that was it really could go out and could, especially in precarious social situations or in areas where it's difficult to at least find the understanding of what the artistic process would be, you had time, you won time. And the main investment, from my perspective, in your patrons as a model, is investing time into people to make them, to give them the position to speak up in the project. So I think if anyone could give advice from outside, of course you can't, but if you implement the model in Croatia, it would be a real helpful thing. And how to say it in economic terms, it's much you get much from investing into mediation. So if a state-run model would fund the mediation process, in best case, until the process where the artist is at least in the first communications with the group, so that we have this balance of communication established, and that you can go outside and tell other people what good will come up at the end of the project, and it would be very, very, very helpful for, I would say, a period maybe of 5 years to implement the project, review it, find out what your local or national way of doing things would be here in Croatia. That is, you can't compare to France and Germany every aspect, of course. So it would be helpful, and you would see after 5 years clearly that local conflicts, complicated social situations would really make progress in terms of this, however we would describe it, mediative process. So I think that's a strong pedigree for an experimental phase. Federal funding would be in Germany, a state-run funding to make possible mediation and the first dialogue with the artists. That makes things so much easier. And I'm quite sure that after 5 years, no one would step out. They would see it improves situations and communities so much. Hvala svima na zanimljivim upitima. Završili smo prvu današnju sesiju u oblasti modela novih učitelja. Sad nam sjedi pauza uz kavu i voće i nakon toga se za 15 minuta ponovno nalazimo ovdje uz veću sesiju i predavanje Gerita Kolka i Danje Pičeve nastupa.